dječjim vrtićima, kako izgleda posao odgojitelja, koliko nas ima, koliko su mali prostori, dakle otprilike možda mrvicu veći od ovoga prostor sobe dnevnog boravka je. Ja... Ja sam odgojitelj. Ovo što ste sada prikazali zaista izgleda kaotično, koliko je to realna scena. To je jako realna scena. Ovako izgleda jedan dan u jaslicama. Mi smo prikazali jednu skupinu djece od godinu do dvije, gdje je možda najkritičnije, zapravo i najnesigurnije boraviti djeci u vrtiću. Jako često se prekoračuje državni pedagoški standard, znači zakonom propisan dokument, gdje djece boravi 50 do 100% više nego što je dozvoljeno. Njih bi trebalo biti jedno 8 do 10, a njih ima 20 pa i više. I jednostavno ovdje je sigurnost djece ugrožena i nemoguće ih je zaštititi, nemoguće je zadovoljiti njihove najosnovnije potrebe, a na tome se temelji sve. Evo vi... Katarina Turković-Gulin iz Udruge SIDRO, predsjednica Udruge SIDRO. Evo danas smo ovdje došli pokazati kako izgleda jedno realno stanje u jednoj odgojnoj skupini, u gotovo svakom vrtiću u Republici Hrvatskoj. Neke situacije jesu možda nešto bolje, ali uglavnom je ovo nekakva realnost. Ogromne su razlike u smislu brojnosti djece, u smislu poštivanja i nepoštivanja odredbi državnog pedagoškog standarda, ali ono zašto smo mi baš danas i baš sada ovdje, to je zapravo projekt kojim pokušavamo ukazati na izmjene zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju koje su upravo u saborskoj proceduri i koje zapravo nisu toliko dobre kakve bismo mi željeli, odnosno kakve su nužne za naše najmlađe. Činjenica je da nakon dugo, dugo godina idemo u izmjene zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju, a da u njemu ima toliko još propusta koji su se mogli, trebali i morali napraviti da bismo riješili jedno od najvažnijih pitanja, a to je pitanje diskriminacije, višestruke diskriminacije djece prema mjestu rođenja i imovinskom statusu i diskriminacije roditelja i ljudi koji rade u vrtićima, dakle odgojitelja, prema mjestu rada i življenja. Imamo